riječ kud upitni mjesni prilog koji označava smjer određene glagolske radnje. Ma nemoj, obrati pažnju na ovo. Kud, složena skraćenica, a znači kulturno-umjetničko društvo. I što kažeš na to? Ostao sam bez teksta. U stvari, imam jednu rečenicu. A to je? A sad, film. Dobro došao kud, sjedi udobno se smjesti, gladni žedni ima sud, da ćemo ti piti jesti, kad si tužan i nemaš kud. Dobro došao kud, dobro došao kud. Dobar dan. Jeste li vi Šime Lončar? Jesam, kapom i šakom. Policija, moram vas pojiti s nama do postaje. Nisam joj ništa napravio. To ćemo još ići. Izvolite, čest. Bez straha. Ako ste vi, nemam se čega bojati. Ime? Šime. Prezime? Lončar. Zanimanje? Vodoinstalater. Najdraži film? Vjerujem u anđele. Aha! Osim što radite kao vodoinstalater, bavili ste se još nečim? Pa nešto malo poljoprivrede. A tako, sadite vi, a? A znači li vam što ime Carze? Pa Carze je kulturno-umjetničko društvo iz Poličine. Kulturno-umjetničko društvo? Moš misliti. A što vam je to Carze? Je li to neka špijunska šifra? Ne, Carze to je jedan dio ženske narodne nošnje. Mogu sad? Možeš. Hvala. Dragi gledatelji, izuzetna mi je čast predstaviti vam Tinu Mijolović. Što je po zanimanju i gdje se trenutno nalazimo, otkriće nam upravo sada. Hvala. Dakle, ja sam Tina Mijolović, a po zanimanju sam kustosica, ili ako mi je lakše, ravnateljica muzeja. Ali ne bilo kakvog muzeja. Točno. Ja sam kustosica muzeja voštanih figura i ovom prilikom bih morala zahvaliti našem kiparu Zvonimiru Jukiću. Kao što možete primijetiti, on je ovdje i upravo završava jednu figuru. Zvone, pozdrav ekipu s televizije. Stvarno veliki umjetnik. Ovi kipovi izgledaju baš kao da su živi, no vaš muzej voštanih figura osobiti još po nečemu. Da, riječ je naime da ovi kipovi nose narodnu nošnju naša kraja, u tome smo drugčiji i originalni. Dakle, nošnja na ovoj djevojci je tradicionalna nošnja. Da. Ovaj djetu vrlo je interesantan. Što je ovo? To je Carza, starinska suknja koja se kroji od domaćeg sukna, oblači se na košulje te je sezala sve do gležnje. Vrlo interesantno. I što ćete nam danas predstaviti? Danas ćemo predstaviti staro poličansko kolo. Može, baš lijepo. Smotren. Evo, ovo je staro poličansko kolo. Kao što vidite, ima drva, a i malo željeza. Jako je teško! A sad kuku meni. Ma nije tako, a sad kuku lešće. Koji dio nošnje ti se najviše sviđa? Vato. Ne kaže se vaco, nego vaco l. Marama. A da, marama. Vi hoćete
hoćete reći da se ta vaša... Carza. Carza ne bavi terorističkim djelatnostima? No, mi se bavimo kulturnom baštinom našoga kraja. Mi? Ima vas više? Ima nas i stari i mladi. Kad bi vam Dobar dan, dragi gledatelji. Danas je s nama posebna gošća Lucija Mitrović, a poznata je kao modna stilistica. Hi guys! Hi sweetie! Pozvali smo vas da iskomentirate našu narodnu nošnju, pa bi moje prvo pitanje moglo biti što kažete za kalce? Kalce ili ti ga kako još ono zovu? Nisu kalce, nego bičve. Nisu kalce, ni bičve, nego čarape. Ah, da, čarape, hvala. Pa kalce ili čarape nisu mi dobre, ne volim ih, užasne su. Odviše su jednake i da popremim outfite, nošnje, uzela bih čarape poput pipi duge čarape. Zar ne bi to već bilo bolje? Mene moja naučila nana, naučila nana, mene moja naučila nana. Nema lipše robe od vuštana, robe od vuštana. Nema lipše robe od vuštana. A što kažete za vuštan? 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 A, vuštan, ili kako ga još ono zovu? Suknja. Ah, da, hvala! Pa vuštan ili suknja mi je dobar predmet, no ništa više dobar jer je odviše jednostavan kao što znate. A ja ne težim jednostavnosti, pa bih tu za promjenu umetnila nešto kičasto, no nemam više ništa konkretno za reći. A resti me u šime, kako ovo oružje? Nije to oružje, to je instrument, cvitere, to se svira ovako. Stani! A gdje ste vi to našli? To su Brankove cvitere. A sad ti sve zna, ne more tako, to je tajna, prijatelji. Imaju li vaše pjesme i kola glazbenu podlogu? Uglavnom nemaju, ali ponekad se svira ona... Ona... kako se zove? Ajme, meni kako se ona zove? Ček. A narih mi je jezik. Evo, na vrhu jezika mi je. Juče sam o tome pričala. Ime... Aha, cvitara. A što je cvitara? Čekajte samo malo. To je vrsta usne harmonike koja se koristi u seoskim pjesmama. Lijepo. Sad smo došli do najnapetijeg trenutka.
Za par trenutaka otkrićemo vam tko je ovogodišnja pobjednica izbora za mis narodne nošnje. Zamolit ću hostesu da donese listić s prebrojanim glasovima, a dotad ja bih zahvalio našem sponzoru općini Poličnik. Hvala. Ovogodišnja pobjednica izbora za mis narodne nošnje je Iva Miolović. Čestitam, Iva. Evo, molim da donese se cvijeće i kruna. A kako vam se sviđaju naše traverše? Traverše ili ti ga... koji još ono zovu na vrhu jezika mi je... Pregača se kaže. Kakva traverša? Ah, da, pregača, hvala! Pa pregača ili traverša izuzetno mi je super i originalan predmet. No bit je da se ona može još poboljšati, primjerice da se utkaju neke šašave perlice ili da sama traverša promijeni u boju, primjerice neku fluorescentnu žutu. Zar ne bi to već bilo super? Bilo bi super. I to bi bilo to od naše modne stilistice Lucije Mitrović. A sada franak. Srećom nije švicarski. Gospodine Lončar, što se nas tiče, vi ste slobodni, ali samo da znate, pratimo svaki vaš korak. Oprostite, da li mogu dobiti cifere, to su mi od prijatelja. Evo ti uzmi pamet u glavu. Hoću, Bog i hvala. Hvala Bogu da je i policija nešto našla. Pazi ovo, riječ kraj, dio zemljišta, naselja, na primjer primorski kraj. A je li stvarno, a slušaj ovo, kraj, posljednja točka, crta ili čas kad se nešto završava. I što kažeš? Ostao sam bez teksta, u stvari imam jednu rečenicu. A to je? A sad, kraj. Poličiće, nećeš se stiditi. Nećeš se stiditi, Poličniće, nećeš se stiditi. Lipe cure, tebe će dičiti, tebe će dičiti. Lipe cure, tebe će dičiti. Sve su one kao je. Kao jele tanke, sve su one kao jele tanke. Sve srodile Hrvatice majke, Hrvatice majke, sve srodile Hrvatice majke.